Lokalna grupa političke platforme Možemo Pula održala je konferenciju za medije ispred Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun kako bi upozorila na alarmantni broj prekoračenja vrijednosti najopasnijih lebdećih čestica PM2,5 koja su i do 4 puta veća od dopuštenih. Kovilj Kaškić i Dušica Radojčić ističu da se unatoč naporima teškim 45.000 kuna koje su vlasnici Kaštijuna, županijska i gradska vlast IDS-a potrošili na agencije za odnose s javnošću, smrad i po zdravlje opasna onečišćenja nisu smanjena. To se, kažu, nije dogodilo ni nakon dodatnog ulaganja od 20 milijuna kuna za popravke, kao ni nakon najave novog ulaganja od 2,2 milijuna kuna. Mi još uvijek imamo onečišćenja i to jače i više nego što smo ih imali u proteklo vrijeme. U okolnostima kada nikada manje otpada nije stizalo na Kaštijun, postavlja se pitanje što se to događa da 17 dana imamo prekoračenje dnevnih vrijednosti. Satne vrijednosti se prekoračuju svakodnevno. Ako pogledate na rezultate na mjernoj postaji Kaštijun, vidjet ćete da su te vrijednosti i do 80 mikrograma po metru kubnom za PM čestice 2,5, a dozvoljena vrijednost je 20. Aškić napominje kako još nisu poznati podaci ni za 2020. o rezultatima mjerenja zraka, vode i tla, kao ni otpadnih voda. Istaknula je da županijski centar ne radi u skladu s okolišnom dozvolom, što znači da ne radi u potlaku i nema vodene zavise. Što se događa sa onim vrijednostima onečišćujućih tvari, teških metala u tlu koji su izmjerena u prethodnim mjerenjima i da li se ima namjeru provesti pravo mjerenje i vidjeti da li ovi ljudi koji ovdje uokolo i sade i prodaju to povrće na tržnici smiju to raditi s obzirom na te koncentracije i što se događa sa općenito sa zdravljem ljudi i okoliša, mislim i čistoćom okoliša. Dušica Radojčić istaknula je da su spomenute lebdeće čestice velik rizik za zdravlje ljudi, posebno djecu i starije osobe, te se radi o alarmantnoj situaciji koja nije šala. I nedopustivo je da se o tome ne priča, ali ta odgovornost koja postoji iz Kaštijuna i Zavoda za javno zdravstvo ima zapravo 3 razine. Jedna je odgovornost prema zdravlju stanovnika, druga je odgovornost prema trošenju javnog novca, znači koliko smo uludo potrošili, a da se ništa nije promijenilo, i treća razina je odgovornost prema uspostavi učinkovitog sustava gospodarenja otpadom. Znači, jednostavno je nedopustivo da se zbog dobivanja političkih poena ne prizna vlastita greška i da se ugrožava život ljudi u okruženju Kaštijuna zbog toga što oni ne žele priznati svoju grešku. Nedopustivo, takvi ljudi moraju dati ostavku. Iz platforme Možemo ističu da će se poslije izbora vidjeti da se rad Kaštijuna može dovesti u red i da oni imaju rješenja. Znači, ono što možemo obećati je da ćemo u Kaštijun preuzimati samo one količine otpada koje zaista taj Kaštijun može preraditi, znači preispitat ćemo i kapacitet, ali isto tako obavljat ćemo i kontrolu onoga što ulazi u Kaštijun, jer znamo da je bio otpad veliki problem, a isto tako vidimo na razini cijele Istarske županije da se uopće nema namjeru omogućiti građanima da odvajaju bio otpad. Dodaju kako će uvesti civilni nadzor praćenja rada centra te pravovremeno pružiti informacije javnosti. O ideji zatvaranja Kaštijuna, koju zagovaraju neki oporbeni političari, ali i čelnici općine Medulin, Radojčić ističe. Mi držimo da, iako nismo zadovoljni ni sa lokacijom, ni sa tehnologijom, da se ovo što imamo može dovesti u red, da ne proizvodi štetu po okoliš, da odvajamo korisne sirovine, i da ovdje dolaze minimalne količine koje se onda mogu pretvoriti u nekakvo gorivo koje se onda može plasirati na tržište. Pula kao najveći grad u Istarskoj županiji ima najlošiji rezultat, samo 12% odvajanja korisnog otpada, što je posljedica lošeg sustava gospodarenja otpada u cijeloj županiji. Stoga će svaka jedinica lokalne samouprave u Istri trebati preuzeti odgovornost kako ne bi dolazilo do problema u radu Županijskog centra Kaštijun, poručili su iz platforme Možemo.